Poštovani gledalci, dalje pratite otvoreni program. Sa nama je Maja Kujundžić, direktorica ženskog sajma. Dobar dan i dobrodošli u otvoreni program. Dobar dan i hvala još jednom na pozivu. Evo drugi po redu ženski sajam održat će se u Sarajevu od 28. i 29. maja. Da nam kažete nešto više o samoj organizaciji, ali sve spremno? Sve je spremno. Ja se baš veselim evo drugi put za redom. Kao što smo prošle godine u ovo vrijeme pričali da postane tradicionalan, evo uspjeli smo i ove godine još jedan put organizovati ženski sajam. S tim da ove godine, sljedeći vikend, on će biti na novoj lokaciji. Sarajevo City Center, naš je domaćin. Jako se veselimo. Sad smo malo kod vas gledali prognozu. Čini se da će biti lijepo vrijeme, tako da sam baš sretna. Evo, meteorolozi su do kraja sedmice najavili oblačno sa kišom, ali već od naredne sedmice stabilizacija vremena, što znači da će vas i vrijeme poslužiti, kao što ste kazali. Koliko izlagača i šta će to žene imati priliku vidjeti na ovom sajmu? Pa evo, za ovaj put bit će to preko 30 izlagača. To su uglavnom firme koje se bave proizvodima i uslugama za žene. Sve ono što žene zanima. To je šminka, to je kozmetika, to su razni proizvodi za kućanstvo, jer žene danas trebaju dobrog saveznika kako bi ovo vrijeme gdje svi nekako žurimo, imamo malo vremena da stignemo biti poslovne žene i domaćice i majke i supruge i što već, da možemo sve poslove obaviti brzo ili bar muški dio publike koji pomaže svojim damama da se oni možda isto malo uključe. Tako da bit će tu sve ono što zanima žene, da li za njihovu ljepotu ili za nešto što im je praktično i pomaže im u svakodnevnom životu. Ali ovo i muškarci će konačno imati priliku da vide gdje sve te sitnice mogu naći i gdje sve mogu naći one stvarice koje žene razvesele, ili tako? Tako je, da saznaju napokon šta žene žele. Prošlogodišnji ženski sajam je bio u Skenderiji. Da li mogu saznati što žene žele uopšte? Pa, mogu se potruditi. Uvijek se mogu potruditi. I ja mislim da nikad ne mogu pogriješiti s time ako dami s kojom jesu daruju svu svoju pažnju i svu svoju podršku. Mislim da od toga ne može biti ništa više, ali naravno da se mi veselimo slatkim poklonima i cvijeću i svemu onom što naravno veseli ovaj život. Evo, prošle godine ženski sajam bio je u Skenderiji, ali tako, kakva su iskustva, kakve su povratne informacije, su žene uživale, kako je to se bilo? Pa, znate, ja već 10 godina se bavim organizacijom sajmova i uglavnom to su dječji sajmovi. Nekako sam se saživila sa tom ulogom mladosti, veselja. To je jedna posebna publika za koju je stvarno zadovoljstvo raditi. Naravno, djeca su također, kao i žene, vrlo zahtjevna publika, jer djeci nešto ili se sviđa ili se ne sviđa. A i žene otvoreni su kritičari. I otvoreni su kritičari, neće vam ništa uljepšavati. Lijepo mi je, ružno mi je, nema, sviđa mi se, ne sviđa. Tako da sam se stvarno uhvatila prošle godine u jednoj situaciji kad sam mislila šta meni sve ovo treba, sad još jedan tako zahtjevan projekt, još ovaj put žene, nije mi baš bilo lako. Tako da evo ove godine čini mi se da puno je lakše, puno je manji stres, jer dokazali smo prošle godine da takav jedan sajam Sarajevu treba, ne samo Sarajevu, nego i Bosni i Hercegovini. Za ženu se malo toga događa i mi smo u tom dijelu možda nekako pomakli se. Daleko smo mi od onoga što bi htjeli da ženski sajam bude, ali ne možemo bez predanog rada, bez upornosti. Kroz godine ja vjerujem da će taj sajam samo rasti i biti sve kvalitetniji, imati sve bolju i kvalitetniju ponudu, jer moraju nas izlagači prepoznati. Mora nas se zapravo prepoznati ta publika koja se treba prikazati ženama u ta dva dana. Prošle godine je bila stvarno lijepa posjećenost. Evo, upravo sam htjela pitati kakva je posjećenost i šta očekujete ove godine, da li isti broj ili ipak veći, pošto prošle godine ste dokazali da možete i da ste napravili lijepu stvar za sve žene u Sarajevu, ali i širom Bosne i Hercegovine. Tako je. Prošle godine smo imali dama iz drugih gradova, što nam je također velika čast. Sretni smo i nadamo se da ćemo to ponoviti ove godine. Imali smo oko 10.000 dama koje su ciljano došle na ženski sajam. Ove godine smo htjeli malo unaprijediti lokaciju. Ciljem da dame koje imaju djecu, a nemaju je kome vikendom ostaviti, mogu doći
i ta, to vrijeme posvetiti sebi, djecu ostaviti u igraonici, muža isto povest pa da on popije kafu, da malo možda vidi šta to njegova žena gleda i tako da bi i on mogao možda nešto s druge strane njoj učiniti, pokloniti, vidjeti. I mislim, nisu to samo proizvodi samo za žene, neke su i za cijelu porodicu, ali kako je žena u tom nekom dijelu danas postala glavni stup cijele porodice, ali kažu kad odgajate muškarca, odgajate čovjeka, a kad odgajate ženu, odgajate cijelu porodicu. Čovječanstvo i porodice, da. Evo, što žene najčešće gledaju na sajmu, što ih najčešće zanima? Pa ja mislim, koji svaku ženu, kao i mene i vas, uvijek nas zanima nešto da budemo ljepše, da budemo sretnije. Tako da su to uglavnom neki proizvodi poput kozmetike, šminke, njege za ljepotu. Danas je posebno, čini mi se, kao nikad prije, na cijeni ta mladost. Mladost. Svi bi bili dugo mladi i naravno produžio se životni vijek. Tako da žene danas u 30. i 40. izgledaju puno mlađe nego što su to možda naše majke ili bake nekada, a nešto i zahvaljujući toj kozmetici, tako da evo, to je jedna prilika, ali mislim da uvijek treba hraniti neku svoju unutrašnjost, tako da ako je čovjek sretan i zadovoljan, bez obzira koliko koristio skupu kremu ili neke tretmane za lice ili za kožu, nikad ne može ta unutrašnjost koja zrači nadmašiti ništa. Da, evo, na sajmu kazali ste da će biti mnogo toga lijepog za ženu. Da li će možda biti neka predavanja, odnosno da se skrene pažnja na ove savremene bolesti, nažalost, koje ne zaobilaze žene današnjice i evo, žene nekako ne mogu da se odupru tim bolestima ili na vrijeme ne reaguju, da se nekako poboljša svijest žena. Da li ćete ići u tom smjeru? Uvijek idemo u tom smjeru. Ja bi ovu priliku iskoristila da pozovem sve dame koje nas danas gledaju da razmisle kad su zadnji put išle na papa test, kad su zadnji put išle na ultrazvuk ili za starije gospođe, kad su išle raditi mamografiju. Jako je važna prevencija. Za svaku bolest, kad se ona već dogodi, onda čovjek se samo, kako kažu, može Bogu moliti i nadati se da sve bude, dobro. Ali ne želimo doći do toga. Želimo doći do toga da stvarno mislimo na sebe. Ja znam da u današnje vrijeme i sama vrlo često uvijek sebe stavim u taj neki podređen zadnji položaj, zadnja sam si na mjestu, posao, dijete, familija, sve ono da sve štima i onda danas ću, sutra ću, ima vremena. Vrijeme je danas najdragocjeniji resurs. Jednom kad vam se to sve dogodi, ne znate što i kako će se to događati. Dakle, sad dok je ovaj trenutak, sutra uzmite telefon, nazovite doktora ili otiđite po uputnicu. Ja stvarno to toplo svima savjetujem da se ne bi dogodilo ono najgore. Na sajmu ćemo imati poznatog turskog pulmologa koji će raditi preglede, dakle sve dame i gospoda čak koji imaju problema sa plućima mogu doći po savjet, tako da bit će tu još nekih drugih razgovora i o tjelesnoj aktivnosti, fizičkoj aktivnosti, znači sa poznatom Lejlom Šebić koja će i također radi DAS koji je jedan od naših partnera, znači u tom dijelu da se fizički pokrenemo, kako kažu, u zdravom tijelu zdrav duh. Tako da evo i u tom smislu biće tu još i drugih, naravno, naših partnera koji će na određen način sa prirodnom kozmetikom, aromaterapijom pokazati kako se može utjecati na to da se opustimo, da smanjimo stres, da odvojimo vrijeme za sebe. Znači, pored ovog nekog izložbenih štandova, tu će biti i edukativni dio sajma gdje će žene moći naučiti nešto više o svome zdravlju, odnosno informisati se kada je to najbolje vrijeme da se ode na neki pregled ili na nešto slično. Evo, da li smo nešto zaboravili vezano za sajam ili da pozovimo sve ove naše dame da dođu i da uživaju ova dva dana sajma? Svakako, ja bih svakako pozvala sve vaše drage gledalce i posebno ženski dio publike da svakako odvoji bar nekoliko sati idući vikend, da se prošeta bez obzira na neku kupovnu moć, ne moramo uvijek kupovati, nekad ćemo nešto dobiti, nekad ćemo nešto naučiti, da se upute u Sarajevo City Center, znači na razini nula, jedan dio ispred Sarajevo City Centra, drugi dio unutra, gdje ćemo imati modne revije u suradnji sa
Džejlom Glavović i njenim Skuderija Models, gdje bi svakako pozvala sve da pogledaju vrlo lijepe i kvalitetne modne revije koje mislim da će biti u nedjelju. Pozdravila bi ovom prilikom sve izlagače, sve naše partnere poput BH Telekoma koji je također prepoznao ovaj hvalevrijedan projekat u smislu da trebamo jačati ulogu žene u današnjem društvu. Pozdravila bi Violetu, domaću kompaniju koja je godinama tu na tržištu i radi u njoj također puno žena. Pozdravila bi tursku kliniku, znači drago mi je da imamo turske goste, da imamo Angels koji nam dolazi iz Istanbula. Sigurno ću nekog zaboraviti, KH7 firme Rox koji će biti jako dobar saveznik ženama u čistoći da vide kako se brzo nešto može riješiti, da ne moramo se puno mučiti. I evo Janu koja je već tu s nama od uvijek i za ženski sajam i za dječji sajam i koja kaže samo ljubav. Da, znači evo mnogo toga lijepog žene će moći vidjeti i uživati u narednom vikendu. Samo je bitno da se odvoji vrijeme i da se dođe na plato ispred Sarajevo City Centra, ili tako? Popije kapica, uživa, nadamo se u lijepom vremenu i odvoji koji minut za se. Hvala vam lijepo što ste izdvojili svoje vrijeme, puno uspjeha u ovom sajmu, naravno da ih bude još mnogo u budućnosti. Hvala vama na pozivu i lijep pozdrav svim gledaocima. Hvala još jednom, poštovani.